Dragi gledatelji naše TV, najljepši pozdrav na početku ovog jednog izdanja emisije Pod povećalom. Večeras govorimo o izmenama, pored ostaloga, naravno, izmenama i dopunama zakona o povoljnijem umirovljenju branitelja. S nama su u studiju umirovljeni brigadir Hrvatskog vijeća obrane, gospodin Petar Kolakušić, dakle, dopredsjednik zajednice županijskih udruga vojnih umirovljenika HVO-a, član interresorne radne skupine vlade Federacije BiH za izradu spomenutog zakona i član odbora za branitelje Hrvatskog narodnog sabora BiH. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer, poseban pozdrav braniteljima. Sam je gospodin Zvonko Vidović iz Ureda za pravnu pomoć braniteljima pri glavnom vijeću Hrvatskog narodnog sabora i bivši član revizorskog tima broj 13. Dobro večer, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Evo, spomenula sam, gospodine Kolakušić, dakle, izmjene i dopune zakona o povoljnijem umirovljenju branitelja. Stvar u tome je zapravo da vi niste zadovoljni aktualnom situacijom, aktualnim stanjem vezano za taj zakon. Održani su i prosvjedi o kojima ćemo također govoriti večeras. Zbog čega točno? Što tražite? S tim da ste, dakle, ujedinjeni ste u cijeloj priči, vojni umirovljenici HVO-a i Armije Republike Bosne i Hercegovine, ili tako? Tako je. Dakle, da bi mogli razjasniti sada ovu situaciju koja jeste, moramo se vratiti u 2013. godinu, kada je vlast koja je tada bila, znači, platformaška vlast na čelu sa vlada sa Nerminom Nikšićem, koja je donijela zakon o povoljnom umirovljenju branitelja Domovinskog rata, gdje je u članku 3 tog zakona izvršio preračun mirovina u kojima su već umirovljenici bili neki desetak, do tada već desetak godina i više, i u mirovine umanjio od 20 do 70%. Dakle, taj zakon je diskriminirajući za nas i mi smo, nakon što su se stekli uvjeti da možemo raditi izmjene i dopune zakona kako bi vratili oteta prava tim zakonom, mi smo se udružili, tako rekući, u savez, odnosno u koordinaciju koju čine naš savez udruga vojnih umirovljenika, koji opet su sastavljeni od županijskih udruga vojnih umirovljenika iz središnja Bosna, Sarajevo, Hercegovačko-neretvanska županija i Zapadno-hercegovačka županija. Zajedno sa kolegama, dakle, iz saveza, izradili smo prijedlog izmjena dopuna tog zakona koji je bi omogućio da se mi vratimo u pravo prije primjene ovog spornog zakona, dakle, prije 1.8.2013. godine, kada je zakon u primjeni. Dakle, ništa drugo ne tražimo, nego da se samo vratimo na pravo koje nam pripada, jer preračun mirovina samo za nas, raspakovan je samo naš zakon, dakle, zakon o potvrđivanju prava, a svi drugi zakoni su ostali nedirnuti. Dobro. Je li potrebno, kako bi naši gledatelji sve onako fino saznali vezano za ovu temu, vratiti se u prošlost, odnosno u 1998. kada je došlo do umirovljenja, evo, da ispričamo i tu priču? Dakle, prva skupina umirovljenika je otišla, tako rekući, u mirovinu 2007. godine u okviru smanjenja vojnih efektiva koji je bilo potrebno provesti kako bi se smanjio broj ljudi i tehnika u Vojsci Federacije. I tako su, dakle, prvi umirovljenici su otišli 1997. godine u mirovinu i na njihovim rješenjima je bilo otprilike da oni se prevode u pričuvu i da će se konačno riješiti njihovo umirovljenje kada se za to steknu uvjetu, a do tada oni primaju akontaciju u iznosu oko 60% plaće i tako dalje. To je trajalo negdje do 2001. godine kada je došla opet ta nekakva nesretna vlast Alijanse koja je te ljude, dakle, umirovljenika, potpuno ostavila bez prava. Da bi uredba, tada je bila donijeta uredba 1 u kojem je dio ljudi, tako rekući, riješeno, a 2004. godine je vlada federacije donijela uredbu po kojoj su, uredbu 2 takozvanu, po kojoj su određen broj ljudi otišli u mirovinu i ti ljudi koji su 2007. godine ostali, odnosno 2001. ostali bez prava, potpuno su našli svoje mjesto u toj uredbi. Dakle,
umirovljenja i onda je 2007. godine došla treća uredba koja je ukupno oko 10.000 ljudi ukupno iz armije i HVO-a umirovila. Međutim, moram reći ovdje da su te uredbe bile donijete od strane vlade federacije u različitim vremenskim razdobljima i da smo mi prilikom odlaska u mirovinu potpisali ugovor o uvjetima umirovljenja i ostavili smo radna mjesta i otišli u mirovinu misleći da će to biti konačno rješenje. Međutim, pokazalo se da smo na jedan način prevareni i u više navrata, da kažem. 2009. godine do tada mi smo imali isti isplatni koeficijent. Dakle, ukupan iznos mirovine se sastoji od obračunske osnovice koja je određen iznos, dakle, koji se dobije množenjem utvrđene osnovice sa određenim procentom koji se opet dobije visinom radnog staža, pomnožen i tako dalje. 2009. godine je donijet zakon o uštedama koji je kao navodno bio uvjet za dobivanje tranše MMF-a. I tada smo se mi, uvjetno rečeno, otkačili od te kompozicije koji se zove jedinstveni koeficijent za sve korisnike prava iz zakona o mirovinskom osiguranju. Uh-huh. Dakle, ovdje moram reći da nema zablude, da nema različitih tumačenja. Mi smo otišli u mirovinu, dakle, svi ti vojni umirovljenici otišli su u mirovinu po zakonu o mirovinskom, ali uvjeti pod kojima smo otišli su bili propisani uredbom. Dakle, da tu nema dileme. Neko to pogrešno tumači, pa smo mi jedan put u Sarajevu, pa sam ja pitao jednog gospodina iz Ministarstva socijalne politike, pa ako to nije tako, onda je meni moglo rješenje za mirovinu izdati mjesna zajednica. Dakle, ako mi nismo ti koji pripadamo Zavodu mirovinsko, odnosno Ministarstvu socijalne politike. Da. I da kažem, dakle, ovaj zakon o uštedama 2009. godine je nas, tako rekao, otkačio te kompozicije i onda isplatni koeficijent ostao na 1,48 i 10% je umanjeno. Zakon je rekao da svim proračunskim korisnicima se treba umanjiti 10%. Međutim, to se samo dogodilo na braniteljima, dakle na ovoj samo na toj skupini, na skupini i na skupini nositelja vojnih odličja. Dakle, to moram reći, bili su dužni to provesti nad uposlenicima organa uprave Federacije Bosne i Hercegovine. Međutim, sindikat je tada digao svoj glas, zaprijetio tužbama i na tom dijelu zakon se nije proveo, što znači da se on selektivno primijenio, odnosno da je to samo teret tih ušteda u okviru tog aranžmana podnijeli su samo branitelji. Rekli ste da ste više puta izigrani. Spomenuli ste Alijansu, bili ste žrtva. Znači, Alijanse 2001. Platforme 2009. godine, ili tako? Platforme, odnosno 2013. da. Tko vas još izigrao? Pa vidite, neka se svatko prepozna u vremenskom razdoblju koji se spominje kada je ko bio na vlasti. Dakle, 2009. godine ja mislim da je to bio, da kažem, proba kako ćemo se mi ponašati. Međutim, nismo mi toliko, smatrajući, postali smo svjesni da je možda potreba i tako dalje i nije bilo nekih negativnih reakcija. Misleći da će to zaista, taj zakon biti dosljedno proveden. Međutim, ostalo je to samo, dakle, kao što sam rekao na braniteljima. Ono što je kulminiralo, dakle, u smislu omalovažavanja te skupine ljudi, je bilo, dakle, 2013. godine kada je donio zakon o povoljnom umirovljenju. Moram se vratiti na 2011. godinu. Dobro. Kada su uredbe od strane Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine navodno proglašene neustavno. Dakle, one nisu proglašene neustavno, ali je normalno Ustavni sud rekao da se ta problematika uređuje zakonom i ništa više. I donijet je zakon o potvrđivanju prava na te tri uredbe koji je na izvjestan način sve to ozakonio. Međutim, to nije bilo dovoljno, odnosno donošenje zakona od 2013. godine u kojem prema članku 3 smo mi ušli u taj zakon i još u članku 4 i 5 još određene skupine branitelja, nije bio razlogom uštede.
kako su to pravdali. To se navelo, dakle, da. Kako su pravdali, dakle, i uvjet od MMF-a, jer veće bi se uštede postigle, a mogli su zakonito to napraviti da su smanjili koeficijenti, rekli, jer oni to imali su pravo, dakle, reći da nema dovoljno novaca. Zašto to nije tako napravljeno? Zato, oni su zato, postavili nekome to pitanje. Zato što je bio to politički motiv. Meni ovdje teško reći, ali moram reći. Dobro. Dakle, nije dobro da se uzima jednima, a daje drugima, a to je upravo ta vlada napravila. Na način da je, kada smo mi tražili da se taj zakon ne donese, da smo mi u zakonu o potvrđivanju prava već riješili, nama je rečeno da će samo oko 6.500 ljudi biti novo uvedeni. Ja imam informaciju i mislim da ona točna da je po tom zakonu već novih korisnika oko 25.000. Mi nemamo ništa protiv da se ljudi na određen način zbrinu, da svi imaju za kruh, ali taj princip ne prihvaćamo. Dobro, nastavit ćemo o tome. Gospodin Vidović, mi smo s vama razgovarali u mjesecu travnju, također u emisiji Pod povećalom, o reviziji braniteljske populacije i o tome ćemo naravno večeras. Što se u međuvremenu događalo po tom pitanju? Evo, čuli smo i dakle, obećanje federalnog ministra, resornog ministra, da će do kraja ove godine biti riješena prva faza revizije. Kako su vaše spoznaje? Što po tom pitanju možete kazati? Dakle, taj famozni zakon o provođenju kontrole zakonitosti korištenja prava iz oblasti braniteljsko-invalidske zaštite, tako glasi njegov puni naziv, u narodu poznatiji kao zakon o reviziji branitelja. On je donesen i objavljen tamo u službenom listu, on je krajem 2009. Revizija se počela raditi negdje u ljeto 2010. Znači, od ljeta 2010. do danas. Urađen je jedan najveći dio prve faze. Prva faza u kojoj revizorski timovi ulaze u urede za obranu, pregledavaju dokumentaciju, o tome sačinjavaju zapisnike i onda invalidi odlaze u fazu 2, to je Institut za medicinsko vještačenje. Ove ostale skupine se obrađuju po jednom drugom kriteriju. Međutim, šta vam želim reći? Znači, problem revizije braniteljskih invalidnina i mirovina, to je dugotrajan, težak i osjetljiv posao, pogotovo u Bosni i Hercegovini, gdje još nisu riješeni međunacionalni problemi, jer tu prije svega svako tumači na svoj način svoje nacionalne interese, pod jedan. Pod dva, ja sam počeo raditi u revizorskom timu 13 pod ministrom Zahidom Crnkićem. Nastavio sam u vrijeme ministra Heleza. Od ministra Heleza pa do danas više od 10.000 stradalnika izvedeno je iz prava. Sad je već razvidno nezakonitim postupanjem tog bivšeg ministra i njegovog tima. Dakle, ministar Helez je nezakonito postupajući u jednom momentu izveo taj ogromni broj ljudi iz prava. Međutim, Vrhovni sud Federacije BiH je recimo, imamo podatke iz listopada ove godine, znači u skoro 95% slučaja Vrhovni sud Federacije uvažio tužbe i predmete vratio na ponovni postupak, baš iz razloga što su se nezakonito i neustavno izvodili iz prava pripadnici HVO-a. Sad ja govorim o HVO-u, a pogotovo branitelje s područja Hercegovačko-neretvanske županije. Znači, one županije u kojoj sam ja radio, u kojoj otprilike i znam manje i više situaciju. Jer sam radeći u timu za reviziju obišao manje i više sve urede za obranu. Znači, od Mostara, Stoca, Čapljine, Čitluka i tako dalje. Zašto posebno iz ove županije? Pa, iz ove županije vjerovatno je taj pik Sarajeva na ovu županiju je ne samo u oblasti revizije braniteljskih mirovina, nego jednostavno nekako se sve lomi preko nas. Dobro. Tako bi ja mogao otprilike reći. Šta ja još moram reći? Znači, vezano za ove, nakon donesenih presuda Vrhovnog suda, znači prema zakonu o toj reviziji, stradalnik je nakon tih presuda, kao što sam rekao, više od 95% slučajeva, stradalnike treba vratiti u pravo na način da im se isplate za ostale invalidnine i uvrste na redovitu isplatu do donošenja novog rješenja
iz razloga što zakon ne predviđa drugačiju mogućnost, osim da se prava mogu ukinuti, odnosno primijeniti odredbe članka 266 stavak 2 zakona o upravnom postupku. Jer Federalno ministarstvo branitelja u stvari ono pogrešno tumači te odredbe zakona i pošto ne postoje druge okolnosti, mora se izvršiti ta isplata za ostalih invalidnina koje su se nezakonito prestale isplaćivati. Ovdje imamo još jedan, ajmo reći, drugi problem stradalnika invalida s kojim se susrećemo, jer postoji značajan broj pravomoćnih i izvršnih presuda u postupku revizije primjenom zakona o pravima branitelja i članova njihovih obitelji, kojima je nadležan kantonalni sud, županijski ili kantonalni sud, i koji u većini slučajeva odlučuje da se invalidi vrate u pravo i da im se izvrše isplate invalidnina prema načinu i obimu kao što je to sud naložio presudom. Federalno ministarstvo branitelja ponovno, dakle, je nastavilo raniju praksu bivšeg ministra Heleza i znači nije istina kojom se hvali ministar Bukvarević da je on nešto promijenio. Znači, ja ovdje odgovorno tvrdim, nastavio je s praksom ministra Heleza i zabranio je postupanje po presudama, odnosno Federalno ministarstvo branitelja na čelu sa Salkom Bukvarevićem odbija izvršiti pravomoćne presude suda. Dakle, ponavljam, odbija izvršiti pravomoćne presude suda. Ovdje moram posebno podcrtati da postoji značajan broj odluka gdje je sud u meritumu odlučio da je revizija nezakonita, da se ratni vojni invalidi moraju vratiti u pravo, da im se isplate nezakonito obustavljene isplate za ostali invalidnina. I ova praksa je postojala kod bivšeg ministra Heleza. Novi ministar, dakle sad aktualni Bukvarević, je samo naslijedio ovu praksu zabrane postupanja. Ali nije toliko na udaru kao ministar Heles, kao što je bio ministar Heles. Ali je naslijedio praksu zabrane postupanja po pravomoćnim i izvršnim presudama. Mm-hmm. Ponavljam, po pravomoćnim i izvršnim presudama. Šta još moram podcrtati kao jedan od vrlo zanimljivih fenomena, da ih tako nazovem? Znači, u posljednje vrijeme, nakon presuda Vrhovnog suda Federacije BiH, sad ovdje moram uvesti u priču Institut za medicinsko vještačenje. Dobro. Znači, to je ona druga faza revizije gdje invalid nakon prve faze koju mu je radio revizorski tim, poziva ga institut na medicinsko vještačenje. Taj sad već famozni Institut za medicinsko vještačenje zdravstvenog stanja Sarajevo, on je uveo jednu praksu, dakle, to je totalno nezakonito, odnosno protuzakonito plaćanje prigovora na nalaz i mišljenje u odnosu od 150 maraka. Znači, invalid da bi pristupio institutu, nalaže mu se uplatnica uz poziv 150 maraka. Ovakvo postupanje instituta je suprotno odredbama članka 47 stavak 10 Zakona o pravima branitelja i članovi njihovih obitelji, navedenom zakonskom odredbom definirano je da će postupak medicinskog vještačenja plaćati županijska ministarstva iz svoje nadležnosti, a dok će iz nadležnosti postupka u drugom stupnju to plaćati federalno ministarstvo. U slučaju naše županije, ljudi uz poziv dobijaju uplatnicu na kojoj piše da su dužni uplatiti 150 maraka. Sad vas ja pitam za one ljude koji su inače sa niskim stupnjem invalidnine i to im je jedino primanje, kako da oni plate. Znači, taj konkretan slučaj, da malo to pojasnim sa nekakvog zakonskog aspekta, znači tu institut dopušta sebi luksuz da zakon mijenja pod zakonskim propisom, što je nedopustivo. Taj nezakonito doneseni pravilnik, pored plaćanja naknade, na prigovor na nalaz i mišljenje Institut za medicinsko vještačenje se u stvari stavlja u službu rješavanja upravnog postupka. Dobro. Što nije njegova obveza. Znači, njegova obveza da cijeni medicinsko stanje svakog onoga koji je dobio poziv. To je sad opet poseban problem u koji treba ući. Ja nisam jednostavno iz te struke, pa ne želim. Ja i dalje mislim da, kao što cijelo vrijeme imam
kao što cijelo vrijeme imam vjeru u sudove, da će sudovi biti pravedni i pravični u postupku revizije. Evo, Vrhovni sud pa i Županijski sud u Mostaru mi daje za pravo da tim ljudima vjerujem da su oni profesionalci. Tako vjerujem da će Institut za medicinsko vještačenje vještačiti ljude na pravilan i pravičan način, ali ono što se tamo dešava, to me demantira. Jasno. Dobro, prije nego što nastavimo o ovoj temi s kojom smo s vama i započeli, možda da prokomentirate ovo što je kazao gospodin Vidović. Dakle, revizija je konstantan problem, ako ga tako mogu nazvati. Evo, po ovim navodima, gospodin Mukvarević nastavlja na neki način praksu gospodina Zukana Heleza. Vi ste malo prije također spomenuli uvođenje u pravo, izvođenje iz prava. Imamo tu sad dvije strane. Zukan Helez je izveo veliki broj branitelja HVO iz prava. Opet, u pravu su uvedeni oni koji zapravo nisu bili u ratu. Dakle, takozvani, imamo veliki broj takozvanih lažnih branitelja. Pa možete li to prokomentirati? Ja ću se samo malo nadovezati. Uh-huh. Kad je u pitanju ti lažni branitelji, treba dokazati da je netko uh-huh. lažan, a mi svi želimo reći i uvijek razgovaramo da ih ima. Uh-huh. Jesu li pronašli? Ja mislim da nisu. Ja mislim da će uvijek stradati ili većina će stradati pravih branitelja. Uh-huh. Ali često ćemo puta čuti u izjavama i nas, ne znam, da se selektivno pristupa reviziji. A nije niko nikada objasnio šta je to zapravo ta selektivna primjena. Ja ću pokušati sad to sa svoje pozicije kako ja to vidim. Dakle, uvijek se spominje da je više revidirana jedna komponenta, manje druga i tako dalje. Vjerojatno ima toga. Uh-huh. Međutim, prava selektivnost, pravi nepravedan pristup toj reviziji jeste da člankom 94 Zakona o mirovinskom osiguranju, koji glasi, pokušat ću ga citirati, osobe koje su uzele učešće u obrani Bosne i Hercegovine kao pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, Hrvatskog vijeća obrane i MUP-a, imaju pravo na poseban staž u dvostrukom trajanju, u vremenu, pa je tamo navedeno 18.9.1991. pa do 22.12.1995. godine, dakle do Daytona. Dakle, sve osobe. Ono što je sigurno u stavci Ministarstva financija, da je, dakle, već 110 miliona na godišnjoj ovoj razini Vlada Federacije izdvaja za poseban staž. To su osobe koje su uzele, odnosno prikazale potvrdu o posebnom stažu sukladno članku 94 Zakona o mirovinskom. Ministarstvo je stvorilo obvezu da plati mirovinskom taj dio staža. Dakle, za sve branitelje kojih otprilike sada ima branitelje, znači on je branitelj, on je donio potvrdu da je bio, ne znam, 48 mjeseci, 36 mjeseci i tako dalje, donio je potvrdu i on je ostvario to pravo. Što znači, da prevedem to na normalan jezik, osoba koja je imala 32 godine mirovinskog staža, prikazala je poseban staž u trajanju, dakle, 4 puta 2, i stvorila je uvjete da ima prvi uvjet da može otići u starosnu mirovinu, to je 40 godina staža. Zar on nije otišao po nekakvim povoljnim uvjetima? A uvijek se samo tretiramo mi da smo otišli po nekakvim povoljnim uvjetima, jer tu nema nikakve povoljnosti. Dakle, osim što je... Dakle, samo se revidiraju, to sam htio reći, samo se revidiraju... Da, govorili ste o selektivnom pristupu. Znači, da. O RVI, nositelji vojnih odličja i povolja, navodno povolja umirovljenja. Nitko više. Zamislite kada bi ušli u vojnu evidenciju, uh-huh. u MOB 3, MOB 8 i tako dalje, i kada bi revidirali i to sve, ja ne smijem ni pomisliti šta bi se tamo moglo naći. Dakle, to je selektiran pristup. Od 200 tisuća... Dobro, zašto je takav pristup? Ne znam. To treba pitati one koji implementiraju ovaj zakon. To je zaista diskriminirajuće. Ja nisam protiv da ti ljudi ostanu u pravu koji su ostvarili pravo. Međutim, ako će biti revizija, onda se za sve branitelje, jer je de facto branitelj i onaj koji je uzeo 8 godina staža, bio je tamo, ja ne sumnjam u to. Ali, dakle, treba i to vidjeti. A ne samo pola, da kažem, od tog broja. Dobro, kako je moguće da toliko godina nakon što je rat završio pripadnici braniteljske populacije, evo i vi osobno imate toliko pitanja na koja još uvijek nema odgovora? Ja ne znam, stječe se dojam i ja želim razmišljati da to nije tako. Međutim, stječe se dojam da je to uvijek jedna grupa ili veća grupa ljudi ostavljena za to
kako mi to znamo reći, potkusurivanje. Dakle, pred svake izbore je puna usta branitelja, posle izbora opet će biti i tako dalje. Dakle, ne vidi, možda smo mi postali teret ovog društva. Možda, ja jednostavno ne mogu dokučiti što je tu, ali ako dođe na vlast, kao što je to došla ova platforma, dobro, i nastavi istup ministra, ja ga zovem progonitelj branitelja, on nije ministar bio, i kaže da osobe prema tom famoznom članku 3 od tog zakona koji sam spomenuo imaju po 1.500 maraka mirovinu. Ja ću sad iznijeti jedan podatak, on nije tajna. Ovo je podatak mirovinskog, Zavoda mirovinskog, koji kaže da dakle, uredba 2, uredba 3, zakon o demobiliziranju braniteljima, zakon o pravima branitelja, uredba 1, zakon o službi Vojske Federacije, da prosjek mirovina na dan za prvi mjesec 2013. godine prosjek mirovina iznosio 467 marku. Gdje su 2.500 maraka? Nema. Dakle, prosjek tih mirovina 461. Samo još jedan podatak, da je dakle, prosjek mirovine je za branitelje toliki, a zakon o MIU, vojni osiguranika, bivše SFRJ, ljudi ima ih 491 i imaju prosjek mirovina 902 marke. Evo, neka gledatelji. Dobro, je li netko od vas, recimo, demantirao gospodina Heleza kad iznio u javnost takve informacije o visini mirovine? Pa demantirali smo mi, evo sada, mi kad smo imali proteste, prosvjede na koje ću se ja vratiti posle, jedna kuća je objavila naše priopćenje i odmah je uključila Heleza u emisiju koji je opet iznio tu laž. Da. Dakle, vi novinar znate kako to ide. Znači što je vaše priopćenje, pa onda Zukan Heles. Da. Tako da je teško to je probiti, jer mi ne možemo biti toliko bezobrazni, da ovako kažem, i arogantni kao što je on. I to je jednostavno prolazi. To je sensacionalna vijest i uvijek prolazi više nego ona koja je istina. Dobro, znači najviše štete braniteljima je nanešeno na vrijeme, odnosno za vrijeme platforme. Pa, dakle, ako gledamo s pozicije tog materijalnog, a i ljudskog, na izvjestan način, jeste. Ako je se čovjek organizirao i 10 godina imao mirovinu za koju nije tražio da otiđe, nego je morao otići na način da je bio fair i korektan, da je imao uvjeta da otiđe u mirovinu, da ostavi na poslu kolegu koji nije imao uvjeta da on otiđe, misleći da će to sve biti u redu, potpiše ugovor sa Ministarstvom obrane, otiđe u mirovinu i za 10 godina on ostane bez 70% te mirovine. Pa zamislite kako to izgleda kada on organizira život. Možda i kredite uzme, skupi stan, sredi se i onda jedan put nekomu kaže tebi je to puno, da se ti ne bi obogatio, ja ću tebi skinuti 70%. Dobro. Vi ste malo da rekli da ste možda nekome teret. Kako je moguće, nadam se da neće zvučati prepatetično, da nam teret budu ljudi zahvaljujući kojima smo ovdje gdje jesmo? Pa to se ja cijelo vrijeme pitam. Ne samo kroz ovo. Imamo mi i zapošljavanje branitelja, njihove djece, da kažem, sudske progone, procese, tako dalje. Tako da nije to samo, ja očekujem da će to svaki dan biti gore i gore. Nažalost. Dobro, naravno, nastavit ćemo. Gospodine Vidović, situacija oko invalida Domovinskog rata. Vi ste jednim dijelom već zapravo i načeli tu temu u kontekstu presuda Vrhovnog suda. Što možemo našim gledateljima o tome kazati? Pa evo, da se ne bi ponavljao, to je u stvari sa nekakvog, ajmo reći, onoga što mi koji smo malo upućeni u to pratimo. Ja mogu samo poručiti, kad se tiče invalida Domovinskog rata i ove revizije koja se provodi i onoga što oni doživljavaju na institutu, ja im mogu samo poručiti, dakle, da ne odustaju. Da ne odustaju. Znači, bez obzira što ih se ponižava na tom institutu, što ih tamo tretiraju nekakvim brojem, što ih tamo pregledavaju na način uđi, skini se, možeš napraviti čučan, slobodan si. Dakle, ja ih pozivam da ne odustaju i da tuže, da nastave znači pravnu bitku. Nastave pravnu bitku. Nažalost, veliki broj njih je u takvom materijalnom stanju da jednostavno preskupi su im
odvjetnici, preskupo im je to sve. Međutim, evo ja i pozivam ured u kojem ja radim, nek dođu, nek traže savjet. Postoji i u našem županijskom ministarstvu za branitelje vrijeme kad postoji jedan ured koji mi može dati određenu pravnu pomoć i tako dalje. Može se napisati ta dakle, to je odjel za pravnu pomoć braniteljima pri glavnom vijeću Hrvatskog narodnog sabora. Gdje sam ja, postoji i u županijskom ministarstvu branitelja u nas tu također mjesto gdje se mogu ljudi javiti, gdje se mogu informirati. Jednostavno da ne odustaju. Ja opet ponavljam, znači nad braniteljima se jednostavno vrši jedna presija, znači revizija. Ovo što ja vidim, većinom se radi u hrvatskim većinskim područjima. Ja ne znam, jednostavno ne čujem da postoji revizija. Uvažavajući sve što se desilo ljudima u Srebrenici, ja ne znam da se revizija u Srebrenici. Ne čujem. Jednostavno ne čujem. Ali znam da je dobar dio civila uzeo ono što pripada vojnim osobama. I tako dalje, i tako dalje. Kada je taj bivši ministar Helez odlučio da uzme stvar u svoje ruke, tada je on, kako ću reći, pokušavam naći neki blaži izraz, ali on je bukvalno napravio znači određene revizorske timove koji su dobili zadaću. To su ti kažnjenički revizorski timovi koji su dobili točno određenu zadaću, a zadaća je bila doći u Hercegovinu i izvesti što više ad hoc ljudi iz prava. Mi se ovdje možemo lagano prisjetiti kada su u Zapadnohercegovačkoj županiji, konkretno u Širokom Brijegu, zakovali vrata, jer je to bio jedini način da se spriječi. Međutim, kasnije su pronašli oni neke druge načine i uradila se revizija i u Zapadnohercegovačkoj županiji. Da, gore ljudi, što su planirali. Tako, i gore se ljudi pozivaju na institut i umanjuju im se prava. Jednostavno, ja mislim da imam nadu da će sudovi ispraviti ono što se braniteljima desilo. Sad, ovdje bi ja još otvorio jednu vrlo zanimljivu stvar. Dakle, u postupku revizije volio bih spomenuti dakle, logoraše. Znači, pripadnike Hrvatskog vijeća obrane koji su u jednom dijelu rata završili u logorima. Kako logorima srpskim, tako i logorima armije BiH. Dakle, tim kategorijama se oduzimaju statusi logoraša i mijenjaju im se okolnosti stradavanja. Što u konačnici dovodi do nečega što ponovo... Na nečiju ruku se mijenja okolnosti stradavanja. Tako je, tako je. Pa mijenjaju se. Dakle, mi ovdje svjedočili smo, barem kad sam ja radio u tom revizorskom timu, pa me je taj dotični gospodin suspendirao jer nisam htio da budem dio te priče. Mi smo svjedočili prijetnjama uposlenicima ureda za obranu. Dakle, gdje im se prijetilo otkazima i tako dalje, i tako dalje. Mislim da jednostavno revizija je, ponavljam ponovo, to je jedan dugotrajan, težak, osjetljiv posao. To treba raditi lagano, pravično, jer nikakvih učinaka revizije nema. Kad malo analiziramo ono što je napravljeno ad hoc za vrijeme Heleza i to što sad sudovi ispravljaju tu nepravdu, a tamo smo imali i neke odluke Ustavnog suda gdje su određeni članci zakona o reviziji vraćeni jer nisu bili u skladu sa zakonom, znači u skladu s Ustavom. Znači, mislim da ćemo kad podvučemo crtu imati više štete nego koristi. Jer će se država će morati platiti po presudama ljudima plus kamate, plus kad se to sve sabere, mislim da je bilo pravičnije ovo što je Petar malo prije rekao, možda da se odmah na početku dogovorilo hajmo nekako -10, -20%, bilo bi efektivnije i dugoročnije. I logičnije za sve, da. Gospodin Kolakušić, što podrazumijevaju točno izmjene i dopune zakona o povoljnom umirovljenju branitelja? Dakle, zakon izmjena i dopuna zakona o povoljnom umirovljenju, mi na koordinaciji smo utvrdili još prošle godine i usuglasili i mi dostavili u parlament.
Početkom ove godine, negdje u prvom mjesecu, na naše traženje iz parlamenta je gospodin Bagarić i gospodin Osmanović taj prijedlog uputili na vladu, na očitovanje što je u skladu sa poslovničkom procedurom. Dobro. Da na očitovanje i na mišljenje vlada, da ga vlada usvoji da ide tom procedurom. Kada je to došlo na vladu, mi smo bili na sastanku u Federalnom ministarstvu branitelja, gdje smo zajedno sa određenim ljudima iz ministarstva i iz ministarstva socijalne politike na njihovu sugestiju da se taj zakon doradi samo u tehničkom smislu da je on provediv, a da se suština ne izgubi. A suština je da se mi vratimo na pravo prije donošenja ovoga spornog zakona, prije, dakle, na dan 31.7.2013. godine. I u tom cilju da se to realizira, vlada je formirala interresornu radnu grupu u kojoj sam ja član kao ispred predlagatelja. I još jedan... Ko sve sačinjava tu... Dakle, sad ja po imenično neću znati reći, ali ću reći iz Ministarstva socijalne politike dvije osobe. Iz Ministarstva financija su bile dvije osobe. Ministarstvo branitelja dvije osobe, odnosno... Da, dvije osobe. Zavod mirovinskog osiguranja i dvije osobe su bile ispred predlagatelja, odnosno koordinacije braniteljskih udruga. Mi smo u prvoj fazi nekako održali 7 sastanaka i došli smo do rješenja. Kada smo definirali to rješenje, odnosno zakon, financijski je on bio težak oko 20-22 miliona, što je bilo rečeno da je to neprihvatljivo, mada u konačnici nas to puno i ne zanima, jer je taj novac nama uzet. I treba vam biti vraćen. Treba nam biti vraćen. Dakle, mi nismo dodatni trošak, nego bi trebalo to vratiti na način jer je to nezakonito napravljeno. To je stečeno pravo. Dobro. Člankom 3 Zakona o mirovinskom kaže da mirovina je imovina, da se ne može otuđiti niti oduzeti bez pristanka korisnika. Dakle, to je isto kad ti neko uđe u garažu uzmeti auto. Jasno. Dobro, i nakon što je zaključeno da je to puno novaca, što onda... Onda smo mi izradili jednu varijantu koja je bila bez novaca, što bi bilo, što otprilike znači da ćemo dijeliti koliko imamo svi ukupno. Međutim, to se nije svidjelo nekima, budući da je potrebno bilo umanjiti mirovine za određen iznos. Kome se to nije sviđalo? To je resorno ministarstvo ili... Ministarstvo i vlade, dakle oni nisu bili spremni na umanjenje mirovina po marku 2 ili 5, ne znam, nije zavisno od visine mirovine. I onda je to sve stajalo u ladici. To je, dakle, 13.5. ove godine vlada je usvojila izvješće o radu interresora radne grupe i utvrdila je taj prijedlog. Međutim, nikada nije poslala. Mi smo dalje vršili pritisak i na jednom sastanku koji je bio u Domu naroda, dakle, na inicijativu gospođe Vradare, da se održi, da se vidi što je to, da se pokuša nešto pokrenuti. I nakon tog jednog sastanka u vladi federacije smo imali, mislim da je to bilo 19.10. gdje je premijer Novalić izdiktirao 4 principa na koje moramo izraditi novi prijedlog. Novi prijedlog koji će... Što znači izdiktirao? To je bila naredba neka? Da, evo, rekao je otprilike tako. I to je vlada usvojila. Ja ću reći koja su to 4 principa. Dakle, da se nikome ne umanjuje mirovina kad su u pitanju umirovljenici po općim propisima, da se vrate prava na razinu koja su bila, dakle, prije donošenja i primjene spornog zakona, da se to napravi u 2 koraka. I 4. princip je da se u završnim prelaznim odredbama tog zakona ugradi mogućnost, odnosno obveza da se koeficijent usklađuje sa troškovima života kao i u općem zakonu o mirovinskom osiguranju. I mi smo imali još 4 sjednice interesovane radne grupe i točno u zarez napravili onako kako je to. Dakle, 20. tog mjeseca je vlada usvojila te principe. Dakle, ima rješenje vlade po kojem se usvajaju ti principi i zakon je urađen i dostavljen vladi. I opet je bio problem jer iz mirovinskog smo u 3 dana dobili 3 različita izračuna, što je nevjerojatno. I mislim da
tu ima određen problem. Kako je moguće da se dobiju različite? Ne znam, stavio različite parametre u program i dobiju različite. Evo, ne znam, ja ne znam kakvi su tamo njihovi programi, samo znam da imamo sa njima dosta problema na način da nisu dovoljno surađivali i, kažem, i nama su davali različite podatke. Ono što je poseban problem, mi zapravo ne znamo čiji smo. Čiji smo? Da li pripadamo Ministarstvu socijalne politike ili pripadamo Ministarstvu branitelja? Logično je da pripadamo Ministarstvu rada socijalne politike jer mirovinu dobivamo od mirovinskog koji je stručno podređeno, odnosno ministarstvo je stručno nadređeno Zavodu mirovinskog osiguranja. Jer, rekao sam malo prije, bila je određena... Je li moguće uopće nešto riješiti kad ne znate čiji ste? Ne znamo mi čiji smo. Mi danas ne znamo čiji smo. Određeno ministarstvo branitelja, imamo sa njima dosta korektnu suradnju i sve ono što smo radili smo kroz to ministarstvo branitelja. Znači vi ste zadovoljni, gospodine Bukvarević? Pa u određenom smislu da, jer smo imali su potrebu pomoć. Međutim, kada su nastali problemi, onda su problemi. Onda nema pomoći, sami smo, upravo tako. I tako smo mi bili zakazali prosvjede, to moram reći, 26.9. To je bio dan nakon referenduma o RS-u i 5-6 dana prije izbora, koji je bio ovako dosta kritičan trenutak. I molili su nas da odustanemo i mi smo u znak dobre volje zaista odustali i rekli, evo, bit će sve i... Tko vas je molio da odustanete? Pa i ministar, dakle, u određenom smislu. I ministar i određen zastupnik iz zastupničkog onog Doma naroda, jer kao nije to dobar trenutak. Evo, nije dobar. Zbog izbora. Izbora je prije svega. I to je, dakle, odgođeni su prosvjedi. Da bi mi napokon, nakon opet... Kad ste vidjeli da se ništa ne događa. Zainteresiranosti da se to riješi, jer je i taj prijedlog koji smo mi utvrdili zajedno sa interesovanom radnom grupom, moram reći, u toj drugoj nekakvoj fazi, u tih 4 sastanka imali smo nešto veću suradnju sa ministarstvom, dok je u ovoj prvoj fazi to bila dosta pasivno stanje. I napokon smo morali izići na prosvjede prije... Prošli tjedan. I gdje smo pokazali da ne odustajemo. Koliko vas je bilo na prosvjedu? Pa moje su procjene preko 3.500 ljudi je bilo. Dobro. Ne znam, nisam pratio da kažem onaj medij koliko su oni prenijeli, ali meni je to ono što sam ja vidio. I na sastanku kada smo bili, to je pregovaračka ekipa iz vlade, nama je tada obećano da će to biti završeno. Da će biti... Po ko zna koji put. Po ko zna koji put. I da se raziđemo, da će biti sve u redu. Na način da će oni iznaći sredstva, da će se taj naš prijedlog koji smo mi napravili, zadnji prijedlog, dakle po tim načelima koje je vlada utvrdila, biti realiziran, biti dostavljen parlamentu i moram reći da to nije napravljeno ni do današnjeg dana. Ono što... Nezvanično zna, meni je zvanično nešto što dođe u parlament, da je ipak nešto napravljeno na istim tim načelima i da će se to uraditi u naredne 2 godine, jer nemaju oni dovoljno novaca od jedan put i da će to ići u parlament, ali to je nezvanično, tu se ograđujem jer ja više... Dobro, vjerujete li vi u takva običajanja sada nakon svega ovoga što se događalo? Mi moramo... biti partner vladi. Jer ne možemo to drugačije riješiti, niti oni, niti mi. Ali na izvjestan način moramo biti uporni jer smo u pravu, jer moramo to riješiti radi naših članova i da se ispravi ta nepravda. I truda koji smo uložili 3 godine. Mi smo se organizirali 2012. godine pa smo pokušali rušiti ovaj zakon koji je donijet na silu. Moram reći, prilikom donošenja ovog zakona u Domu naroda, ja imam listu pojedinačnih izjašnjenja za taj zakon i protiv tog zakona u domu u kojem sam ja bio tamo. Nikšić je izišao i rekao, ukoliko danas ne usvojite ovaj zakon, vaše plaće će, i ne dobijemo aranžman s MMF-om, vaše će plaće biti umanjene za 40%. I dogodilo se da je zakon prošao. I ovo moram reći,
Klub Hrvata u Domu naroda, 10 članova HDZ-a jednog drugog su bili protiv tog zakona. To moram reći, to je istina. A sve drugo je bilo kalkulacija na način da taj zakon prođe. Reste. I prošao, je. I ono što je zanimljivo, svi aranžmani s MMF-om su uvjetovani samo kad su pitanje branitelje. I to je toliko indikativno. Je li moguće da traži MMF ili netko drugi? Pa ja mislim da nema, da MMF nema veze s tim. Moje mišljenje, evo ja da sad, pismo namjere suglašava se između vlasti i MMF-a. Dobro. I kako baš uvijek mi branitelji smo... Znači prelama se preko braniteljske samo populacije. Samo smo mi tamo, samo smo mi problem. Ili to mi samo osjećamo, možda mi ne znamo što oni radi tamo. Je li to neki zakon o akcizama, nismo jednostavno tamo, ne znamo. Ali znamo da su uvijek branitelji ti koji su problem, koji će moći biti slom države financijske ako se to ne usvoji kao što je to bilo 2013. godine. Da. Znači, vaš uvjet je zapravo utvrđeni. Dakle, mi imamo naš zahtjev. Jedan jedini zahtjev koji mi imamo prema vladi, utvrđeni prijedlog izmjena dopuna ovog zakona, uputiti u parlamentarnu proceduru po hitnoj proceduri, da će po hitnom postupku. I ništa više. U suprotnom, ostavka premijera Fadila Novalića. Mi smo tražili ostavku premijera, mi ćemo nastaviti sa prosvjedima. Neko oni ne misle da smo se mi ušutili. Dakle, ako se to ne ispuni i nećemo odustati zaista dok se ovo ne završi. Da. Dobro, niste iscrpljeni, niste? Nismo, ne možemo se mi umoriti da tražimo naših prava. Kako ćemo se umoriti? Dobro, koliko je iznosila prije ovog 31.7.2013. najniža, koliko najviša mirovina? Imate li taj podatak? Pa sad ne mogu ja dakle reći, ali samo znam da članak 48 i 49 zakona o službi u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, članak 45 zakona o službi u Vojsci Federacije koji je sad u ovom trenutku van snage i članak 3, sve tri uredbe je potpuno identičan. Što znači da smo svi otišli u mirovinu po istom pravnom osnovu, a to je da smo morali imati najmanje 20 godina mirovinskog staža, da smo morali imati određene činove, kako je to tamo definirano sada ja, i da smo morali svi imati 3 godine rata, muškarci i žene 2 godine. A mirovine, naljutit će se kolege iz oružanih snaga, ne moraju, istina, ovo je istina što kažem, da su veće mirovine narednika iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine nego generala prema ovim uredbama. Evo, samo ta jedna uporedba. Nema veze, neka se ljute, ali to je istina informacija. Tako, da. Dobro. Koliko u cijeloj toj priči pomažu hrvatski politički predstavnici u Bosni i Hercegovini, zastupnici na svim razinama? Koliko pomažu županijski ministri branitelja? Koliko pomaže odbor za branitelje Hrvatskog narodnog sabora BiH? Ima li tu njihove pomoći ili vam potrebna njihova pomoć? Pomoć njihova je nama potrebna. Moram reći da bi mogli i više. Ali mi smo se organizirali u odbor za branitelja HNS-a, gdje su temeljne udruge i ovdje moram reći da mi imamo potporu sa potpisanim i pečućenim izjavom, dokumentom, da naše temeljne udruge stoje iza ovoga prijedloga izmjena i dopuna zakona, što nam je jako važno. Što se tiče zastupnika, ja moram ovdje reći da oni koji su bili vojnici, ja malo preferiram, mi imamo dosta dobru suradnju iz koje se mi poznamo iz rata, ali ja mislim da bi mogli više. Mogli bi više. Sad, da li bi se išta promijenilo, ja to ne mogu prosuditi, budući da smo mi dosta skromnih ruku u jednom i drugom domu, ali moglo bi se više raditi. Da. Ali iz ovoga svega što ste vi kazali, očito je zapravo da se na neki način, evo i federalna vlada poigrava s vama, obećaju, pa ništa od toga ne bude, pa evo obećanje nekako prije izbora, pa opet ništa od toga, pa sada prosvjedi, pa kroz iduće 2 godine nešto će se događati. Kako se ponašati u takvoj situaciji? Dakle, mi nećemo odustati u traženju, odnosno u usvajanju ovoga prijedloga izmjena dopuna zakona. I ićemo pred vladu da pošalje prijedlog. Kad pošalje prijedlog prema parlamentu, ićemo pred parlament. Dakle, nećemo odustati jer ne tražimo ništa, ni fenige povećanja, nego samo tražimo ono što nam je dato
zakonski i što nas zakonski pripada. I što vam je oduzeto. I što nam je oduzeto. Dobro. Vezano, gospodine Vidović, za odjel za branitelje, za odjel za pravnu pomoć braniteljima pri glavnom vijeću Hrvatskog narodnog sabora u kojem radite, koliko često vam se uopće obraćaju branitelji za pomoć? Vrlo često i svakodnevno. Znači, evo, nadovezao bi se na ovaj jedan zanimljiv detalj što je spomenuo gospodin Kolakušić kad je rekao da je ministar Bukvarević zamolio ih da ne prosvjede. Evo, ja ovu priliku ću iskoristiti. Evo, emisija ide uživo, pa danas je 27.12. kraj godine. Evo, ja molim ministra Bukvarevića u ime svih onih koji meni dolaze sa presudama sa sudova, ja ga lijepo molim da plati ljudima što je sud naložio. Jer i branitelji razmišljaju o nekim drugim opcijama. Jasno. Bilo bi mu vrlo ružno da se povlači po sudovima braneći se od optužbi kad mu istekne mandat. Dakle, on je dužan da postupi po presudama i evo, molim ga lijepo da postupi. Dobro. Te ljudima plati ono što je sud naložio da se plati. Ja bi se ovdje nadovezao malo vezano za, pošto nam vrijeme curi, vezano za mirovine. Znači, tamo smo obuhvatili segment invalidnina. Ljudi koji se obraćaju nama u ured, obraća se u zadnje vrijeme dosta ljudi koji imaju problem sa mirovinama. Znači, dakle, u odnosu na mirovine, znači, jedan značajan broj bivših pripadnika Federalnog ministarstva obrane izveden je iz prava, znači, ovi famozni kazneni revizorski timovi. Ja ih znam dva koji su napravili totalni nered na području Hercegovine. Taj famozni tim broj 4 i tim broj 5, tada tim broj 4 i tim broj 5, oni su tada znači izveli bivše pripadnike Federalnog ministarstva obrane koji su imali mirovinu na način što im je izdavano rješenje FMB 2 jer su pogrešno tumašili zakonski propis. Da pojasnim, znači FMB 2 je jedan obrazac kada te revizorski tim izvodi iz prava, FMB 1 je kad ti potvrđuje pravo, dakle, kad su ti, što kaže narod, papiri u redu. Znači, tom uredbom o povoljnijim uvjetima za stjecanje prava na starosnu mirovinu vojnih osiguranika, Vojske, Federacije, BiH, to je znači službene novine 18/2004, propisano je sljedeće. Ja bih molio da pročitam jer je decidno naglašeno. Znači, ovako kaže. Članak 5 stavak 2 odredba stavka 1 ovog članka ne odnosi se na vojne osiguranike kojima je vojna služba prestala po osobnom zahtjevu, zaključenjem sporazuma s Ministarstvom obrane uz isplatu otpremnine, koji su bili uključeni u pilot projekat hitnog prezapošljavanja demobiliziranih vojnika, takozvani program PIU Perlap, kojim je služba prestala nakon isteka roka raspolaganja i otkaznog roka po rješenjima Ministarstva obrane i koji su zasnovali drugi radni odnos na neodređeno vrijeme nakon prestanka profesionalne vojne službe. Znači, prema navedenom, može se zaključiti da tijelo uprave je pogrešno, dakle i ovi revizorski timovi koje sam malo prije naveo, pogrešno su tumačili zakonsku odredbu, a sve iz razloga što je istom zakonskom odredbom propisano kumulativno ispunjenje uvjeta. I to da mu je služba prestala nakon isteka roka, raspolaganja i otkaznog roka po rješenju Ministarstva obrane i nije zasnovao drugi radni odnos na neodređeno vrijeme nakon prestanka profesionalne vojne službe. Ovi timovi koji su dobili zadaću od bivšeg ministra Heleza da izvode ljude primjenom znači, tog famoznog FMB 2 obrasca, dakle, oni su to radili po jednom skraćenom postupku. Znači, mi svi znamo da je bio rat, da su vojne evidencije bile nesređene, pogotovo u onim općinama gdje su se cijele općine morale pomjerati. Dakle, postoje cijele općine koje su morale napustiti mjesto gdje su stanovale, pa su se u nekakvim izmještenim općinama pravile novi kartoni, vojni itd. Naravno da je dokumentacija bila nepotpuna i oni su samo brzim uvidom u tu nepotpunu dokumentaciju, bez da pozovu, dakle imali su zakonski osnov da pozovu onoga kojem nedostaje papir i da mu daju jedan rok da on taj papir dostavi. Ne, oni su dosljedno primjenjivali jedan pravilnik koji je nastao na jednom seminaru u Kupresu
To je bukvalno bio pravilnik koji sam ja nazvao kako izvesti HVO iz prava. I po tom pravilniku izveden jedan veliki broj ljudi koji se evo sada, zahvaljujući časnim sucima i ljudima koji su ušli u problem, ljude vraćaju u ono pravo koje im po zakonu pripada, koje su u stvari cijelo vrijeme imali. Samo smo imali eto tu nesretnu okolnost da je bilo takvo vrijeme i takvi ljudi. Gospodine Kolakušić, na kraju smo emisije. Mene zanima, s obzirom na sve ovo što se događa vezano za branitelje i ova uhićenja, Orašu, kratko vaš komentar. Što mislite, što nam slijedi nakon ovoga u Orašju? Pa, teško je odgovoriti u nekoliko rečenica. To je tako široka tema i toliko je problema. Kad je u pitanju ta uhićenja, ne samo u Orašju, nego i samo je podatak jedan, da je u tijeku ove godine samo u području Hercegovine uhićeno 19 ljudi, nezapaženo praktično. Ja? Naravno, mene žalosti što da se primijetiti da mi nismo spremni na to, da mi osobno vidjeli smo reakciju iz Republike Hrvatske koja je bila onako kako je bila i mislim da će se taj trend nastaviti i ja ne bi u ovoj emisiji počnemo nešto i ostao nedorečen, ali mislim da to nema nikakvog smisla, da je ovdje, sad ću ja reći, zaista selektivno se primjenjuje kazneni zakon i selektivna su uhićenja, tako da neću više ništa reći, imao bi puno toga reći, pa vjerojatno će biti jedna emisija posebno po kojem ćemo mi moći elaborirati da ne bi doveli u zabludu gledatelja. Dakle, to je zaista loše, zaista treba ljudima pomoći i to je još jedan vid pritiska na branitelje. Mi smo svjesni, vidimo da nam svaki dan umiru branitelji pod različitim pritiskom i financijskim i progonom ovim. A mislim, politički pritisak na hrvatski narod u BiH, na Hrvate u BiH. Dobro, vezano za ovu vašu bitku koju smo govorili kroz cijelu ovu emisiju, imate li osjećaj da ćete se izboriti za ono što želite? Ja da nemam osjećaj da ćemo se izboriti, ja se ne bi borio. Sigurno ćemo se mi izboriti jer znamo da smo 100% u pravu i da nam to pripada i da nam to nitko niti može niti smije oduzeti i da ono što je Helez napravio da je to samo bilo privremenog karaktera. Ja moram reći, evo vraću se malo, u Domu naroda su donijeti 14 zaključaka odmah nakon donošenja ovog zakona negdje krajem godine. Zaključci po kojima bi se ove stvari razriješili, ne samo povoljno umirovljenje, nego ukupna problematika branitelja tu obuhvaćena od nekakvog, ne znam, registra do ove revizije i tako dalje. Ali ti zaključci nikad nisu, da kažem, ugledali svjetlo dana prema da su objavljeni u službenom listu. Ja znam da zaključci nisu obvezujući kada je u pitanju njihova implementacija, ali naprosto trebalo ih je provesti. Trebalo je se vratiti na te zaključke, imalo bi se i pravni temelj za to, ali evo nije. Evo, zahvaljujem obojici što ste nam došli. Započeli smo ovu temu. Naravno, bit će još govora o problematici braniteljske populacije u programu Naše TV. Za ovaj put još jedan put hvala najljepša. Dragi gledatelji, toliko za večeras i za ovaj tjedan u emisiji Pod povećalom. Za tjedan dana u istom ovom terminu gošće nam biti hrvatski član predsjedništva BiH, lider HDZ-a BiH i predsjednik Hrvatskog narodnog sabora BiH, dr. Dragan Čović. A u idućim minutama u programu Naše TV preporučam ženski utorak urednice i voditeljice kolegice Dajane Jorgić. Ugodnu večer želim svima.